A kako stvari izgledaju iz takozvane briselske perspektive? Europski tjedan gradova i regija u Briselu okupio je 7000 gradonačelnika, guvernera, zastupnika u Europskom parlamentu i povjerenika. Raspravlja se o budućnosti Unije. Domagoj, što su najvažnije teme? Lijep pozdrav, Tihomire, tebi i gledateljima iz Brisela. Sve ono što muči nas građane na neki način je na dnevnom redu i ovdje u Briselu, od sigurnosnih izazova za Europsku uniju, energetskih izazova, svega dakle uzrokovanog ruskom agresijom, pa onda do klimatskih izazova, ali i pitanja proširenja Unije. To su neke od tema o kojima ćemo razgovarati sa mojim današnjim gostom. To je župan Dubrovačko-neretvanski, gospodin Nikola Dobroslavić. Dobro vam jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, pozdrav. Dugo ste prisutni i vi osobno ovdje u Briselu u odboru regija. Zašto je važno biti ovdje? Važno je biti u odboru regija zbog toga što je Europska unija Maastrichtskim ugovorima i Lisabonskim ugovorom dala posebnu težinu regijama, gradovima i općinama Europske unije, formiravši odbor regija kao skupštinu europskih regija, gradova i općina. Mi imamo 9 članova izaslanstva u toj skupštini, u odboru regija. Ja sam voditelj izaslanstva Hrvatske u odboru regija i na dnevnom redu odbora regije uvijek su sve teme koje se tiču lokalne regionalne samouprave. Tih tema je naravno puno. Procijenjeno je da oko 70% svih propisa Europske unije dotiče regije, gradove i općine i sve te prijedloge mora proći odbor regija i dati svoje mišljenje o tome i nadamo se uvijek da zakonodavac će voditi računa o mišljenju odbora regija. Interesantno je čuti koje teme odbor regija onda samostalno nameće. Jučer na konferenciji za medije recimo postalo je jasno da su mnoge mediteranske članice Europske unije zabrinute zbog klimatskih promjena i svoje istodobne ovisnosti o turizmu. Treba li Hrvatska biti po vašem mišljenju zabrinuta zbog toga što bi nam se moglo dogoditi potencijalno ako ne počnemo ozbiljnije shvaćati klimatske promjene, da nam se uruši nešto na čemu ozbiljno temeljimo naš BDP? Pa svi se moramo bojati klimatskih promjena. Naime, ako dođe doista do zatopljenja, ako dođe do povećanja dakle, temperatura koje će onda utjecati na padaline, koje će utjecati na nastajanje novih pustinja, koje će utjecati na cjelokupni život, u ovom slučaju i na turizam, jer bi moglo biti i prevruće za naše turiste. Dakle, mogli bismo prestati biti toliko atraktivni u budućnosti. Zbog toga smo i mi zainteresirani da klimatskih promjena bude što manje, da doista krenemo u borbu za što manje emitiranje CO2 i drugih stakleničkih plinova i da očuvamo i okoliš i pretpostavke za gospodarski rast, razvoj, kakve su one barem danas. Kad pretpostavljam nekome u Dalmaciji ili na području Dubrovačko-neretvanske županije treba objasniti prednosti Europske unije, možda je najjednostavnije pokazati Pelješki most. Je li Pelješki most po vama opravdao ulaganja i čitavu investiciju već sada? Apsolutno. Apsolutno je opravdao sva očekivanja. Mogu reći što se tiče naše županije, čak je i nadmašio ta očekivanja. On je glavni projekt, evo čuli smo i hrvatskih prvih 10 godina u Europskoj uniji. Za nas je on posebno važan, on nas povezuje, spaja s ostatkom Hrvatske i to je bio naš prioritet od početka i uspjeli smo evo uvjeriti i vladu Andreja Plenkovića. Zahvaljujemo na tom razumijevanju i na naporima da se taj projekt realizira. On je doprinos gospodarskom razvoju cijele županije, posebno Pelješca, Korčule, Mljeta. Međutim, zanimljivo je da i onaj drugi dio na drugoj strani Pelješkog mosta, Neretvanska dolina, ima strašno velike učinke pozitivne od Pelješkog mosta, jer sad cijeli južni dio županije se okreće na neki način prema Neretvanskoj dolini. Tako da je apsolutno, osim što lijepo izgleda, što je pravi spomenik, da tako kažem, prvih 10 godina Hrvatske u Europskoj uniji, on je izvanredan projekt za našu županiju. Da pojasnimo i ovu situaciju sa ovim sjevernim dijelom vaše županije. To je dio Hrvatske koji je na neki način
od ostatka županije bio odjeljen drugom zemljom, a bio poprilično udaljen od svih zbivanja, recimo na području Splita. Što sad očekujete da će građani tog područja moći vidjeti kao posljedicu mosta? Ili već mogu vidjeti? Pa već sad, oni imaju, na primjer, trgovina im se udvostručila u odnosu na dosadašnje. Međutim, što je za nas najvažnije? Za nas je najvažnije da Neretvanska dolina, koja još uvijek ima određene profile radne snage koje se moraju snaći, da je se sad približila Dubrovniku i da mogu sad preko Pelješkog mosta, izbjegavajući dva puta prelazak preko državne granice, dakle da mogu putovati u Dubrovnik, rad u Dubrovniku i vraćati se nazad. Ovo je posebno važno i u svjetlu novih inicijativa koje smo mi imali, a vlada podržala, da se nastavi gradnja autoceste do Dubrovnika, da se izgradi brza cesta prema Zračnoj luci, brza cesta prema Perni, prema Orebiću. I time će županija biti integrirana i svi će moći se približiti svom radnom mjestu, ma gdje je ono bilo u županiji. Kad ste već spomenuli brzu cestu prema Čilipima, je li tu gotovo sa nesuglasicama oko toga kako bi trasa trebala izgledati? Pa ima tu različitih mišljenja, međutim, sve se mora događati prema prostornim planovima koji su uredno doneseni. Konačnu odluku mora donijeti struka, to je naš stav od početka. Mogu ljudi imati mišljenje jedno ili drugo. Naravno, problem bi bio ako bi zaštita okoliša bila ugrožena, ako bi okoliš bio ugrožen. To će pokazati sad reakcije na studiju utjecaja na okoliš. Čuli smo neke primjedbe, mislim da one nisu pre ozbiljne, ali to će opet ocijeniti struka, Hrvatske ceste i Ministarstvo održivog razvoja će odlučiti na kraju što je od primjedbi opravdano i koje je konačno rješenje. Je li to na neki način bilo i pripetavanje između vas i gradonačelnika Frankovića? Pa nije bilo pripetavanje. Gradonačelnik je smatrao da treba stati na stranu ljudi koji jesu digli svoj glas u Komolcu, u rijeci Dubrovačkoj. To me puno ne čudi. Međutim, kako sam rekao, moramo poštivati dokumente koje smo donijeli i mora struka odlučiti, a nikako, bez obzira što vodimo računa o mišljenju građana, ovdje struka daje konačnu riječ. Što je najveći problem za Dubrovačko-neretvansku županiju? Možete li se tu osloniti možda i na europska sredstva? Je li to pitanje rješavanja stambenog pitanja za mlade ljude, onih profila koji nedostaju u županiji od liječnika, koji se često spominju pa nadalje? Pa da, stambeno zbrinjavanje... S obzirom na pritisak turizma prije svega. Apsolutno, imamo taj problem, kao i svi drugi mi također. Bez obzira što mi nemamo tolika iseljavanja iz naše županije, međutim, osjećamo potrebu brinuti i o mladima i o deficitarnim kadrovima. To su liječnici, ima i neki drugi struka. Evo, mi imamo čak potražnju za pravnicima, za građevinskim inženjerima i tako dalje. I jedan od mogućnosti je da im se pomogne u stambenom zbrinjavanju. Naime, kod nas su cijene nekretnina jako visoke i teško se ljudima odlučiti, ako su izvana, doći u Dubrovnik ili u našu županiju raditi, jer im je to veliki problem. Tako da stambeno zbrinjavanje je jedan od naših prioriteta. Koliko brzo možete nešto pipljivo po tom pitanju eventualno i postići, da ne ostane samo na dobrim željama? Pa mi, što se tiče zdravstvenih djelatnika, već podupiremo naše zdravstvene institucije na način da im subvencioniramo njihovim liječnicima pa i sestrama stanovanje. Dakle, mi kao županija dajemo određene iznose koje oni koriste za subvenciju stanarina. Međutim, najbolje rješenje bi bilo stambena gradnja. Grad Dubrovnik je već poduzeo neke korake, već su izgrađene određene zgrade. Međutim, naravno, treba zbrinjavati i socijalne slučajeve i obitelji sa puno djece, ali i ove kadrove koje nam nedostaju. I za sam kraj ulazimo u super izbornu godinu, pa se onda sve jako posebno pozorno osluškuje, pa izbivanja u najvećoj stranci. Postoji li neka napetost po vašem mišljenju na liniji župan Anušić, vaš kolega, premijer Plenković, oko Frane Barbarića su zapravo izmijenili prilično različita mišljenja posljednjih dana? Pa ne mislim da postoje nikakvi sporovi unutar stranke. Naravno, različita mišljenja su očekivana i naša realnost. Međutim, mi smo
jaka stranka, mi smo jedinstvena stranka. I... Šteti li vam slučaj Barbarić kao stranci? Pa gledajte, on priča se mora... Priča o čovjeku koji je na visokoj funkciji sa političkom podrškom, a koji si je dozvolio ilegalnu gradnju vile. Pa taj problem treba razriješiti, to pitanje treba razriješiti. Naravno da bespravna gradnja nije prihvatljiva. Ja ne znam sve detalje o tome, mislim da to treba raščistiti i naravno ukoliko postoji odgovornost i gospodin Barbarić i svatko od nas mora snositi tu odgovornost. Gospodin Dobroslavić, puno hvala na vremenu za naš program. Hvala vama. Tihomir, evo čuo si razgovor sa županom Dubrovačko-neretvanskim, vođom predstavništva Hrvatske u Europskom odboru regija, toliko za sada iz Brisela. Hvala ti Domagoj, hvala tvojem gostu. Bio je ovo Domagoj Novokmet uživo iz Brisela.